Pozdrav youtuberi, danas ću pokazati kako da ubrzate vaš startup. Pratite me sve što ja radim samo. Znači prvo run. Ok, i stavite startup. Ja ću ti klirati sada. Kada upalite kompjuter, da vam se ne pojavi stranjava, na primjer Skype i to sve. Evo, Hamachi. Pare, to, Demon Tools, i to je to, vidite ovdje, ili ok, i sad, kada se restarti kompjuter, ovo će vam se sačuvati sve, ja ću kasnije to uradim, idete exit i to je sve, lajkajte, subscribe-ite.